Zdravo dječaci i djevojčice, ja sam teta Lana. Danas ću vam ispričati jednu zanimljivu priču koja nosi naslov Ustani, malena djevojčice. Zlatni redak nalazimo u 3. Ivanovoj 2. poglavlju, a tamo piše: želim ti u svemu dobar uspjeh i zdravlje. Poruka ove priče je: mi služimo Bogu kada se molimo. Kako se osjećaš kada je netko koga voliš bolestan? Što činiš? Jair je bio važan čovjek, imao je važan posao u sinagogi, ali to nije ništa značilo i to nije pomoglo. Njegova kći je bila bolesna i nitko ništa nije mogao učiniti da ona ozdravi. Ali Jair je znao kako postoji jedna osoba koja može pomoći. On je čuo za čuda koja je Isus učinio. Čuo je da Isus može liječiti ljude, stoga je Jair otišao vidjeti Isusa. Jair je pronašao Isusa s mnoštvom ljudi u kući Levija Mateja. Progurao se do Isusa i pao kod njegovih nogu. Moja kćerkica umire, plakao Jair. Molim te, dođi i stavi svoje ruke na njezine i ona će biti izliječena i živjeće. Ova očeva molitva dirnula je Isusovo srce. Isus je odmah pošao s Jairom i krenuo putem prema njegovoj kući. Ali prije nego što su stigli, čovjek je trčeći došao pred njih kroz mnoštvo. Ne uznemiravaj više Isusa, rekao je čovjek Jairu. Tvoja je kći umrla prije nekoliko minuta. Ali Isus nije obraćao nikakvu pozornost na te riječi. Ne boj se, rekao je Jairu, ja je mogu izliječiti. Kada su stigli do kuće, ljudi su plakali i glasno naricali. Isus ih je sve poslao van. Jedino je Jairu, njegovoj ženi i 3 svojih pomoćnika dopustio da uđu u kuću s njim. Djevojčica je ležala na svom krevetu. Njezine su oči bile zatvorene. Bila je vrlo tiho i nije disala. Isus ju je uzeo za ruku i rekao: djevojčice, čuj me, ustani. Iznenada djevojčica je počela disati. Njezine su se oči otvorile. Sjela je i nasmiješila se. Isus se također smiješio. Onda se okrenuo prema njezinoj majci i rekao: dajte joj nešto za jelo. Jair i njegova žena su bili tako sretni. Isus je čuo Jairovu molbu za pomoć. On je došao iako su svi rekli da je prekasno. I sada je njihova djevojčica ponovno živa. Bili su jako radosni što su tražili Isusa za pomoć. Bili su toliko sretni što ih je saslušao. I bili su oduševljeni što im je djevojčica bila ponovno živa i zdrava. Isus je volio ovu djevojčicu i volio je njezinu mamu i tatu. Bio je sretan što ih može slušati. Isus voli i tebe također. On uvijek sluša kada mu govoriš u molitvi.